Jedan moj prijatelj, staro kova i stari od mene, još u doba dok se učio ruski jezik, gledao je jedan vrlo zanimljiv prilog negdje na nekim društvenim mrežama. Usput ću malo skrenuti sa teme da bi se vratio na nju. Dame i gospodo, školujte se. Dame i gospodo, imajte znanja, nemojte lupetati na pamet čovjek je staro kova pa je za komunizma jeli, išao u školu, tad se učio ruski. Koliko je važan ruski danas i koliko je važno da ga znamo, a ne znamo ga. Ili oni divljaci koji razbijaju nekakve čirilične ploče. Što razbijaš ti? Pa li ti znaš kume dragi, da je Čirilica staro hrvatsko pismo. Na poljičkoj Čirilici napisani su neki od najvažnijih dokumenata u povijesti Hrvata. Ne bismo bili Hrvati da nemamo dokaze pismene, bili bi divljaci, a divljaci nas vode i razbijaju Čirilične ploče. A sada se vratim na ono o čemu sam počeo pričati, naime on govori o tome kako ima nekoliko tisuća ljudi, dakle, reportaža je o tim ljudima koji u Kini čekaju smrtnu kaznu. Ne znam jeste li ikad vidjeli, to je dosta mučno, ja zaista ne znam što bi mislio o tome kako se kažnjava one koji su ukrali. Dakle, kleče i dolazi streljački stroj i spali im metak u potiljak. Dakle, to je prestrašno, to je grozno, ali je riječ o kriminalcima. Ono što je bizarno u cijeloj priči, ti su ljudi ukrali i osuđeni na smrt zbog 100.000 dolara, 200.000 dolara krađe. Vi, ne znam koliko ste upućeni, ali recimo stan u Zagrebu je 100.000 dolara i to je normalna cifra. E, nekretnine rastu u nebo, e, recimo poslala me žena da kupim svježih mahuna, otišao sam na plac, 35 kuna u tom trenutku je bila kila mahuna. Dakle, ljudi zbog 100.000 dolara su žrtovali vlastiti život zbog svoje nekakve čudne pohlepe, a mi u Hrvatskoj krademo na veliko. Vidjeli ste ovaj slučaj INA. 100 milijuna eura je u pitanju. Roditelji tog koji je ukrao Ini, sve znate tu priču, neću je više ponavljati do u beskraj, li Otac njegov je imao 65 milijuna eura na računu. Mater je prodavala nekakav tekstil, zaradila je preko milijun eura. Pa to su ludila. Ljudi od 75 godina. Pa to, ako budu imali ludu sreću, doživjet će sto, a neće. Šta će im? šta će im ti milijuni i sva ta silna krađa, ali dakle, koja razlika? U jednoj mnogoljudnoj Kini, gdje su milijarde ljudi, mi imamo situaciju da zbog sto tisuća eura izgubi život dolara, kako god hoćete, a ovdje se krade na milijune i nikome ništa. Koliko je ukrom Sanader? Milijune. I to je ukro malo taj jadnik, on je samo jedna pohlepna kokošarska spodoba. On je prodao cijelu inu molu za pet milijuna eura. Pa to je presmiješno. To je kikiriki, to je nula. Krenimo redom od doba kad su radili privatizacijsku pljačku. Dok su ljudi bili na ratištima, dok se ginulo, dok se stradavalo, dok smo bili u podrumima, dok su zavijale sirene, oni su krali koliko je milijardi i milijardi ukradeno, a da nitko nije odgovarao. Pa ona moda jedno vrijeme, jeli, kaže, ako si drpio, pa kaže društveno korisni rad. Pa si milijune, sudjelovao si, pazi, nisi bio oprezan, čak nisi morao ti osobno drpiti, ali si odgovarao, bio si zapovjedna odgovornost nestale su tvornice, ovo ono, pogotovo vezano sve u Sanadera. E, kaže, on će malo, jeli, za e, tu kaznu koja mu je dosuđena, malo, jeli, tamo u staračkom domu nešto palamudit. Pa to su strahote. Mi moramo uvest, dame i gospodo, red u sve sfere i moramo postati društveno odgovorni ljudi i moramo shvatiti da nema više pljačkanja države. Hrvatska je naša država to više nije Jugoslavija, pa da imamo opravdanje, Austro-Ugarska, Venecija, Italija fašistička koja je tamo maltretirala i gazila, to je Hrvatska. Mi ne možemo neprestano pljačkati i ponašati se kao otimači, divlji, one najgore vrste, beskrupulozni koji ne razlikuju dobro od zla. I to je ono što kažem, ako u Kini, Bez obzira na tako radikalne kazne, neko ukrade 100.000 dolara, ali krade i dalje, dakle pohlepa je u narodu, pohlepa je u genima, a ovdje, kažem se, kradu milijuni. I sad gledam, sve je stvoreno i napravljeno da bi zapravo mi promovirali te lopove i da bi mi plakali na sudbinom i da bi njih žalili i da bi im najradije oprostili to što su pljačkali, jer i mi pljačkamo. Pa onda vidim ono naslove, to su bolesne stvari. Kaže, sad u Zagrebu, ovo oko smeća drži ne daj, i sad kaže se potiče narod da cinka jedan druge. Kakve su to idiotarije, kakve su to gluposti? Pa to više nije komunjarizam. Mi smo zatrpani u gradu Zagrebu smećem. I nećemo dopustiti da neko smeće ljudsko baca smeće na sve strane, nego ću ga prijaviti. Pa naravno, pa to je primjer kako normalni civilizirani narodi funkcioniraju i čuvaju jedni druge i, i uče jedan drugoga dobru i zlu. Pričali su mi ljudi u Švedskoj, išli su naravno na grbači hrvatskog naroda iz nekih fonda o ono, proučavati školski sustav u Švedskoj. Pa kaže djeca se potiču da jedan drugog prijavi. To nije cinkanje. Jer to dijete koje ima problema u školi, koje je devijantno, je doma, možda zlostavljano, možda ima nekakvog alkoholičara, narkomana, možda ga siluju, zlostavljaju spolno i tako dalje. To su radikalne stvari, zato je to dijete problematično u školi. To nije cinkanje mi trebamo jedni drugima bližnjim svome. Pa gdje vam je to nazovi katoličanstvo kojim se dičite, ja sam ateist, brige me. Gdje vam je to katoličanstvo ako pišate po dostojanstvu prvog do sebe, ako pljačkate prvog do sebe, ako nemate nikakvu odgovornost, ako ne želite pravni sustav koji bi vas kaznio jer ste nule i smećat, i onda još pokušavate proglasiti ispravnog čovjeka cinkerom, jer on se bori za boljitak zajednice, bori se za red, radi disciplinu, jer ovo što se događa gazi sve pred sobom. Da nije toga, mi bi imali normalnu, bogatu državu, pa oprostite, ljudi moji, mi... Ako krenem, ako popijem dva gemišteca pa se malo našiljim, sad ću pješke doći do patije za dva sata. Do mora. Može u Zagrebu padat snijeg a u opati je divota i krasota, ja sam za dva sata pješke tamo. I mi nismo u stanju državu držati pod kontrolom, nego lopovi, mafijaši, ološi, šljam, lažovi manipulatori nama manipuliraju. Pa to ne može tako biti, to mora prestati. Mora prestati zato što smo došli do jedne granice kad se postavlja pitanje gdje su to ti koji imaju love. Gdje su to ti? Jesu to neki uhljebi? Jesu to neki tajni špijuni? Jesu to neki mafijaši? Ko su ti koji troše naše pare, otimaju naše pare, ukradu naš plin pa prodaju za 100 milijuna eura, a platili su ga 10 i oštetili hrvatski narod? Ko su ti ljudi? Pa mi to moramo znati. Mi moramo znati zašto smo jadni, zašto smo gladni, zašto smo obespravljeni. Uz to prekrasno more, uz nekakav plin koji čak imamo, uz nešto malo nafte koje imamo, uz izvore vode, među najjačima smo u Europi. Imamo žitnicu tamo u Slavoniji i mi imamo situaciju da je propast, da je glad i da je jad. Zato da se vratim na tu kinu. Ne znam što bih mislio, ponekad uhvatim sebe i prestravim se od samog sebe, kad pomislim da je drastično kaža, kažnjavanje jedini model ponašanja, jer u suprotnom vidite da nešto nije s nama u redu. Mi smo životinje koji svake druge, koji konj, koji slon, koji tigar, ali imamo razu, imamo filozofiju. Mi tisućama godina razmišljamo o tome što je dobro, što je zlo, kako se treba ponašati, ali cijelo vrijeme izvrdavamo. Mi imamo sva pravila ovog svijeta, mi imamo Mojsijeve zakone, ne ubi, ne ukradi, ne ovo, ne ono i stalno ih kršimo. Dakle, s nama kao vrstom životinskom nešto nije u redu, a podaraj nam je, kažem, taj um gdje bi mi morali znati što je dobro, što je zlo i reći pa ne može tako, pa ne možeš kume pljačkati, pa ne možeš kume otimati, pa ne možeš bacati smeće, pa ne možeš povraćati i zapišavati Dioklecijanovu palaču jer to je povijest svijeta, jer je to temelj na kojem smo svi odrasli. Zato vam kažem, ljudi moji, razmišljajte bit stvari je u tome da razmišljate problem čovječanstva je u tome što jako puno ljudi malo misli misli o problemu jednu sekundu gleda gdje će prevarit gdje će podmetnut nogu gdje će otet i rezultat toga je dakle tragedija i mi stari narodi europski narodi dospjeli smo uslijed bahatosti uslijed nerazmišljanja uslijed bonvivanstva uslijed us, toga da će sutra ću razmišljati o problemu europa propada Ko dakle raste Evo, upravo ta kina ta kina inteligentnih ljudi koji drže strogo se reda rada i discipline koji se ne zaljeću, koji čekaju tisućama godina jer znaju da su tisućama i tisućama godina postojali. A ne ovi bijedni, novokomponirani narodi, slugančići. Pa mi Hrvati smo prvi ti. Mi smo prvi bečki slugani. Nikad državu nismo imali. Nikad ništa nismo imali od nivoa. I onda kad smo prvi puta igrom slučaj i ludom srećom dospjeli do te države, šta smo napravili? Opljačkali, uzeli, oteli, podmetnuli nogu, ispovraćali se. Fuj, i o tome se kažem radi, ljudi moji, uhvatim sebe da pomišljam da je taj radikalan način na koji to Kinezi rade možda ispravan. I strah me takvih pomisli, i strah me kojekakvih sadista, i strah me diktatora, i strah me staljinista, i strah me Hitlera, a opet s druge strane opći kaos me opet plaši na drugu stranu jer ako se ovako nastavi, ne da neće biti hrvatske neće biti Europe, neće biti ni čovječanstva kako smo krenuli.